Evo na starta prve skupine za seniorke. Četiri trkačice su ovdje, pa ćemo vidjeti sada koja će biti pobjednica prve skupine na 200 metara za seniorke. Ovdje trči Vojnović u stazi 3 za Agon Baronica, Vojnović Baronica, Renata Novosel, veteranka Karlovca. Evo na start druge skupine, Baca Varga, 5.25, rezultat sezone, skočila je u skoku dalje Darija Kucko. Adolic i Miško Varge, a sada gledamo brzu skupinu, Nika Župa, Zagreb ulice ovdje u vodstvu, bit će pobjednica Župa ispred Puljko, 25.00. Skoku dalje, Dolores Čosić, Dinova Zimljac, druga serija u disku, je na start 200 metara. I uspješa karne, četiri trkačice na startu, tamo Vanović, Filipović, Ludek i tamo je još i Šobar, čini se u stazi 2 i sada ovdje Anita Barović vodi, ona je na rezulta 24.49, Filipović će biti na drugom mjestu, Dunek treći, Banović prva, 20.